A sad netko ko nam definitivno pokušava vratiti vjeru u bolje sutra, Dinko Glavaš iz benda Kasije tu. Bog, Dinko! Lijep pozdrav Petko tebi i svima ispred malih ekrana. Vi ste kroz svoj novi spot ovjekovječili upravo ono što nam se događa ovih dana. Pa da, u biti, pošto su svi sad zatvoreni u svoje četiri zida i biti u situaciji kakvoj jesmo, odlučili smo snimiti spot da pokažemo kako ljudi u biti provode vrijeme i što rade dok su u samoizolaciji. Kako je bilo to snimati uopće? Snimali smo po gradu Osijeku razno razni kadrovi, trgovi, ulice, ceste, znači nigdje nikog, tu i tamo koji slučajni prolaznik, tako da je bilo onako baš drugačije i onako malo friki, ali dobro. Dok je ostatak ekipe snimao svatko iz svoje kuće, dakle u samoizolaciji, gdje su radili poslove koji inače ne bi radili da ih žene nisu natjerale, kuhanje, peglanje, spremanje, dosađivanje, igranje igrica, kopanje nosa, tako da u biti sve ovo što ljudi rade dok su zatvoreni u svojim kućama. Što je sa Kasom ovih dana, kakvi su planovi? Dalje nam je u planu realizacija projekta sa Markom Zeljkovićem, snimiti jednu poznatu pjesmu koju ćemo svako snimati od svoje kuće. Razmišljamo o mini koncertiću online, tako da u biti puno planova, nema odmora. A sad pazi, slijedi jedno posebno pitanje kojeg će ti postaviti tvoj kolega Franjo Sarić iz benda Vranac. Dinko, moram primijetiti da već dugo nisi slomio nogu. Slučajno ili se paziš? Da, poznat sam po samoozljeđivanju. Tako da, evo, mislim da sam se malo ozbiljio, prestao sam lomiti noge. Sad sam odlučio, zadnje što sam razbio je bila glava. Tako da sam puno ozbiljniji i odgovorniji, jel? Čak sam dobio od kolega savjet da napišem knjigu Sve bolnice svijeta, tako da ni to nije isključivo. Dinko, pozdravljamo tebe i dečke, čuvajte se. Hvala i tebi, lijep pozdrav svima.